U cijeloj Europi, pa tako i u našoj zemlji, krajem siječnja tradicionalno se obilježava Europski tjedan sprječavanja raka vrata maternice. Dani su to posvećeni oboljelima od te vrste raka, ali i edukaciji o važnosti prevencije, redovitih ginekoloških pregleda, cijepljenja protiv HPV-a te brige za vlastito zdravlje. U studiju 4 pozdravljam pročelnika Zavoda za humanu reprodukciju Zagrebačke Petrove bolnice, doktora Hrvoja Vrčića. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. I putem Skype-a doktora Dražena Butorca, subspecijalista ginekološke onkologije. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Doktore Vrčiću, udio stanovništva koji umire od raka u stalnom je porastu. Sredinom 90-ih rak je bio uzrok oko 20% svih smrtnih slučajeva u Hrvatskoj, a taj postotak narastao na preko 25% u posljednjih 10 godina. Moramo i možemo bolje, pogotovo na području borbe s rakom vrata maternice, jedinim rakom za koji postoji cjepivo. Koliko smo razvili svijest o toj bolesti, a koliko je ona još uvijek možda stigmatizirana? Rak vrata maternice ubire zadnjih nekoliko godina. 300 žena se godišnje otkrije da imaju invazivni rak vrata maternice, a negdje oko svaka treća žena umire. Rak vrata maternice je bolest koja bi se mogla uvijek rano otkriti i mogla bi se izliječiti ako žena odlazi na redovite ginekološke preglede i radi se papa test jednom godišnje ili jednom čak u 2 ili 3 godine. Ono što je važno, postoji cjepivo protiv raka vrata maternice koje je 2005. godine u svakodnevnoj upotrebi. Nažalost, određene skupine ljudi iz nekih neobjašnjenih meni nerazumnih interesa su bili protiv cijepljenja. To je cjepivo koje je protiv raka vrata maternice, ali i za neke druge bolesti, jer se zna da humani papiloma virus izaziva i bolesti kod muškarca penisa i kod žene i muškarca usne šupljine, ždrijela laringsa, ali naravno i rodnice i spolovila. Ono što je važno, cijepljenje protiv raka vrata maternice je, za nju je zaslužan i čovjek koji je otkrio to, Zurhausen, profesor Zurhausen, dobio Nobelovu nagradu za to. Cijepivo je učinkovito i, nažalost, mnogi roditelji su se suzdržavali cijepiva 2008. kad je registrirano u Republici Hrvatskoj, jer je tada cijepivo bilo proglašeno da djeluje na 5 godina, jer je kliničko ispitivanje trajalo 5 godina. Danas znamo za one žene koje su uključene od 2000. godine do danas, da su one zaštićene i da to cijepivo djeluje i više od 20 godina. Mnogi roditelji su bili suzdržani jer nisu htjeli svoje 13-14 godišnje dijete, tad su se cijepile samo curice, a zadnjih 4 godine se cijepe i muškarci i žene gotovo u cijelom svijetu i u Hrvatskoj. I na taj način ih se zaštićuje. Ono što se pokazuje danas, da studentice medicine 5. godine i 4. godine same odlaze u školski dispanzer i cijepe se protiv HPV-a jer su shvatile važnost, značaj, dobrobit i oni sada sami odlučuju o sebi. Nažalost, u doba kad su njihovi roditelji odlučivali, mi smo im davali informirani pristanak u kome su trebali potpisati se ako su suglasni za cijepljenje. Ali nitko nije se morao potpisati kad je odbijao cijepljenje. Koji su glavni razlozi odbijanja? Nisu dužni navesti, međutim, da li se glavni nisu bili dužni navesti, ali glavni razlog je bio to što se tada cijepivo, znalo se da je cijepivo traje 5 godina. I rekli su zašto bi ja cijepio svoje dijete sa 13-14 godina kad će ona biti spolno aktivna sa 20, a možda tad više cijepivo neće vrijediti. Jer se tada nije znalo, kao što danas znamo da imunost djeluje 8 mjeseci za COVID-19. Da, jer ne pratimo duže od 8 mjeseci. To je problem. Danas znamo da cijepivo traje 20 godina i dulje. Dakle, naglasak je na edukaciji. Tako, edukaciji. Druga stvar je bila jedna parola je krenula, ako cijepite dijete protiv HPV-a, dali ste mu dozvolu da si može biti spolno aktivan prije vjenčanja ili prije 18. godine, da će se potaknuti promiskuitet, što nije istina. Sva ta djeca koja su cijepljena su pokazale manju promiskuitetnost i kasnije stupanje u spolne odnose nego djeca koja se nisu cijepila. Doktore Butorcu, iz vašeg iskustva, koliki bi se postotak, nažalost, smrtnih ishoda, težih oboljenja, moglo spriječiti da su žene redovito išle na ginekološke preglede i da se karcinom otkrio u svojoj najranijoj fazi? Pa neke zemlje
preporučavaju da će, odnosno govore da će uz cijepljenje i uz rano programe, nacionalne programe ranog otkrivanja raka vrata maternice potpuno istrijebiti, odnosno da rak vrata maternice biti iskorijenjena bolest na ovome planetu. Naravno, to neće ići tako jednostavno, ono kao što učimo iz Jurassic Parka, da uvijek nekako priroda nađe nekakve nove zamke, ali činjenica jeste da cjepivom i ranim otkrivanjem možemo spriječiti gotovo sve. Barem ovako izgleda, smrtne slučajeve raka vrata maternice. Ova godina nama je bila katastrofalna po mnogo čemu. Sad na kraju nje, odnosno na početku ove iduće, vidimo koliko se sve više javljaju uz napredovalim oblicima i stupnjevima rak vrata maternice i vjerojatno će nam COVID dati odnosno puno lošije podatke nego što za sad smo imali svake godine trend da se ipak smanjivao smrtnost, a i sama incidencija, odnosno pojavnost raka vrata maternice u našoj zemlji. Ova godina će vjerojatno biti značajno lošija, a isto tako iduća godina kao posljedica svih ovih događanja koje se događaju ne samo nama nego i svim ostalim zemljama u svijetu. Koji su glavni razlozi za neodlazak na pregled? Ima li razlike u našoj zemlji, možda po dijelovima, po regijama? Je li riječ u dostupnosti? Riječ je o zapravo besplatnoj i trebalo bi biti dostupnoj pretrazi. A čujte, postoje razne predrasude. Sad je profesor spominjao neke od mogućih razloga tih antivakcinacijskih događanja koje se događaju za svaku vakcinu, pa tako i od početka kad je Jenner još izmislio vakcinu, uvijek postoje ljudi koji smatraju da znaju više i bolje nego što to oficijalna medicina. COVID nas je donekle osvijestio, ali ne naravno potpuno. Ja sam malo gledao u ambulanti, sam u kolposkopskoj ambulanti u našem kliničkom bolničkom centru za sestre milosrdnice gdje radim ženu koja je prije 3 godine u trudnoći imala promjene na papa testu, blage promjene. Kolposkopski, s obzirom da je došla u 24. tjednu trudnoće, je rečeno da dođe na 6 tjedana nakon poroda, međutim ona se nije pojavila 3 godine. Sad imamo jedan karcinom kojeg smo pod hitno morali operirati, jer jednostavno krvarenje se nije drugčije moglo zaustavljati, o invazivnoj bolesti se radi. Pitati nju unazad zbog čega niste dolazili, ja mislim da sad je onako kontraproduktivno za uspjeh njenog izlječenja, pa tako da ne dozvoljavam je uopće da razmišlja na taj način što je trebalo napraviti, nego što treba napraviti, a tako i mi isto zapravo iz tih stvari što nismo napravili, ne trebamo im se vraćati, nego gledati što trebamo napraviti. Ako vam mogu konkretno reći, ne znam zapravo zašto ljudi ne dolaze na preventivne preglede, ne znam šta je to u ljudskoj bići, vjerojatno postoje te stigme, vjerojatno postoji taj nekakav strah, radi se o spolnim organima, vjerujem da su muškarci, kako su žene, kako je ovo ipak muški svijet, kogod pričao da nije, da bi bile još jače i još agresivnije akcije, da se radi isključivo o muškoj bolesti ili prevenciji muške bolesti. I naše je samo da radimo, kao što profesor kaže, ipak se iz godine u godine i procijepljenost je sve veća. Djeca koja se danas cijepe su prevenirane za nekih 10-15 godina za ove prekanceroze, odnosno za maligne bolesti za nekih 15 do 20 godina. Tako da rezultate ovih cijepljenja ćemo vidjeti tek za 20 godina i svaka naša aktivnost današnja se ne kao kod COVID-a vidi za 2 tjedna, nego vidi tek za neki 20 godina. Jasno. Da strpljivo i onako polako, kao što kaže Lino Červar, ne stvara se ni reprezentacija, a ni uspjeh u liječenju preko noći ili par mjeseci. Jasno, potrebno je što više govoriti. Nadam se da evo i na ovaj način educiramo. Doktore Vrčiću, s obzirom na procijepljenost, evo koje se dotakao i doktor Butorac, prema podacima iz 2017. godine bilo je manje od 10%
djece koja su se odazvala, odnosno čiji roditelji su dali pristanak na cijepljenje protiv HPV-a. Jedan od ciljeva strateškog programa protiv raka, nacionalnog, koji je za razdoblje do 2030. godine, je da se do 2025. taj odaziv poveća na 50%. Je li to izvedivo? Da, to je izvedivo. Grad Zagreb sa svojim jednim tijelom koje radi na propagiranju cjepiva i uključuje vrhunske stručnjake u propagandi, obilasku škola, malih zajednica uz rubove grada, da se objasni da je to cjepivo od koristi. I 2019. godine vam se u Zagrebu već to podiglo na gotovo 30% u oba spola. I ja vjerujem da će... U 2 godine. Da, i da će jer postoji jedno povjerenstvo pri gradu Zagrebu koje vodi akademkinja Mirna Šitum i koje je potaknulo, dobivena su sredstva od grada Zagreba i naravno naša sredstva od prireza koje mi svi plaćamo kao građani i unaprijedilo se. Samo treba otići naprijed, jer ono što je važno, najvažniji su vam zdravstveni djelatnici. Ako vama liječnik kaže, ja možda ne bi cijepio svoje dijete, automatski imate 100 upitnika oko svoje glave. Kad mene nazovu moje pacijence i pitaju, moja kćerka je sada u 8. razredu, da je cijepimo, ja kažem, mi smo svu našu djecu cijepili i ova 2 najmlađa sina ćemo isto cijepiti. Prema tome, tu prestaje daljnja rasprava. Koliki je odziv dječaka? Podjednak kao i djevojaka. Jer se svi zajedno cijepe, jer su kohorta, zajedno su u razredu, zašto ne bi. Druga stvar, ako se dijete cijepi prije 15. rođendana, treba dobiti samo 2 doze, ne 3. Državi je jeftinije, dijete se samo 2 puta pika. Kroz koliki period? Danas i za 2 mjeseca. Unutar 2 mjeseca. A inače se cijepi danas za 2 mjeseca i od danas za 6 mjeseci. Međutim, činjenica je da cjepivo ne štiti ipak od svih tipova virusa. Vodeći, što je rekao i kolega Butorac, mi imamo u cjepivu 9 cjepivo. 2 je protiv šiljastih kondiloma i 7 je protiv najznačajnijih genotipova koji dovode do raka vrata maternice, raka rodnice, stidnice, anusa, penisa i ždjela. I druga stvar se vidjelo kod cijepljenja sa 4-valentnim cjepivom, 16 i 18, da su za neka genotipove se stvarala protutijela iako nisu bili u genotipu, u cjepivu, zato što je njihova na filogenetskom stablu su jako blizu jedan drugome. Tako da ja vjerujem da 9-valentno cjepivo će zaštititi gotovo na 90%, 92% od svih genotipova koji mogu prouzročiti malignu bolest. Dakle, cjepivo je sigurno i učinkovito. Druga stvar što je važno reći, što je rekao i kolega Butorac i opet ću naglasiti, mi moramo osim cijepljenja odlaziti na redovite ginekološke preglede, preventivne, jer postoje neke druge stvari koje ćemo otkriti. Recimo, mi možemo otkriti da djevojka ima sindrom policističnih jajnika, da će možda imati dugoročno problema sa neplodnošću. A to će otkriti kolega kojim će ona doći na redoviti ginekološki pregled. Tako da, redoviti preventivni pregledi su isto tako dobrobit kraja 20. stoljeća 21. I ono što je važno reći, nije samo u Hrvatskoj problem preventivnih pregleda. Problem je u Njemačkoj i u Švicarskoj. Ja to kažem jer sam ja rođen u Zadru, pa ću reći kao Dalmatinac. Kad puše jugo, nemoj mi dolaziti, jugo puše. Nama sad puše 365 dana korona. I to je isto jedan problem. Jer i žene koje bi htjele otići kod ginekologa, ponekad ih se odbije jer je korona, jeste radili test, nisam, onda one kažu neću ići u ambulantu, možda ću se zaraziti jer tamo možda netko jasno, i odgađaju se, možda i za život bitni pregledi. Dakle, ima niz stvari koje se odgađaju i nažalost, što je rekao i kolega Butorac, mi ćemo sigurno imati već sada zadnja 3 mjeseca u Njemačkoj, iz studija se pokazuje epidemiološki da dolaze pacijenti barem za pola do 1 stadij podmakloj malignoj bolesti. Još jednom svima koji nas gledaju da ne odgađaju preglede. Ima li smisla cijepiti se ako su žene već spolno aktivne? Da, ima se smisla cijepiti.